Počelo je još prije požara ateljeja 56. sa ciklusom razlistanih formi, koje su još nejasan početak, ali ipak je problem otvoren već tada. To je još uvijek stari problem, kako vidiš, još uvijek metalna ploha i njene mogućnosti. Ovaj puta je ta mogućnost koja se otvara kad se ta metalna ploha proreže u horizontalnom smjeru, sa naizmjeničnim ritmom. I sada je to jedna, sad to omogućuje gibanje u prostor tih elemenata oslobođenih. E, a sada je još nastupila jedna nova mogućnost, a to je da se ti elementi bočno zatvore. Tako postaje umjesto jedne limene stvari, postaje jedna masivna. Evo, ovo je jedna od tih razlistanih formi. Tu je još prisutan volumen ljudskog tijela, čak i neke konture. Međutim, stvar počinje sa
problem u čistoj probi počinje sa ovom limenom pločom. Svijanjem ove ploče ona prestaje biti ploha, postaje skulptura, tijelo u prostoru. Naravno, stvar nije time gotova, treba odliti gips po tome, obraditi gips, zatim odliti broncu, broncu obraditi, brusiti, polirati. Reci, šta ti zamišljaš kao jedno lijepo snimanje? Da mene nema uopće, to je... Zašto ja trebam tekst govoriti? Ti meni postavljaš pitanja, ja nekoga čitam. Ali neki dan si sam rekao da kipari ovako ne misle. Nisam to rekao. Da sam nevoljki u razgovoru, to je drugo. Kada hoću jasno izraziti neku misao, ti onda kažeš, a to ti je ko profesor, jel? U Zagrebu crtam studije i radim manje stvari, a veće objekte radim sa saradnicima u ateljeu koji se nalazi u selu Novosljanima kraj Bjelovara. Tu je i skulptura, za sada još u gipsu, koja mi je dosta draga. To je kao neka sinteza metalnih svjetlonosnih oblika, onih konkavno-konveksnih i onih ranijih razlistanih formi. Ima još jedna skulptura, velika po formatu, od nehrđajućeg čelika. Naravno, na njoj treba još dosta raditi. Nije važno gdje radiš skulpturu i gdje ona nastaje. Važno je gdje i kako postavljena. Ja je zamišljam uvijek u slobodnom prostoru, jer tek tako onda dolazi i do izražaja materijal i odnosi same skulpture i prostora.